Kolinda Grabar-Kitarović tvrdi da je u Sarajevo stigla kao prijatelj. Kaže da od Hrvatske nema većeg zagovornika evropskog puta BiH, a pomoći će i u pogledu NATO članstva. Poručuje da je obaveza Hrvatske da prati dešavanja u ovoj zemlji i zaštiti interes hrvatskog naroda u BiH, ali da se to nikako ne može tumačiti kao miješanje u unutrašnja pitanja. Ja ne želim da vam zakonodavstvo pišu međunarodne institucije ili međunarodna zajednica. Želim da to učinite sami i u tome jest sva bit mojega međunarodnog angažmana u okviru Europske unije, u okviru NATO-a i u okviru trećih država. Iako je nedavno od turskog predsjednika tražila da utiče na Bošnjake da podrže izmjene izbornog zakona koje je predložio HDZ BiH, Kitarović danas tvrdi da se Hrvatska neće miješati u to pitanje. Mi želimo pomoći da se problemi riješe u Bosni i Hercegovini, a ne nametati rješenja. Rješenja su pitanje o kojima se trebaju dogovoriti predstavnici, politički, legitimni predstavnici tri konstitutivna naroda i svih građana Bosne i Hercegovine. Rok do kog se možemo dogovarati je početak 5. mjeseca ove godine, formalno, zakonski, ustavno, da pokušamo naći rješenja. I mi ćemo ta rješenja tražiti između sebe, pomažu nam predstavnici institucija međunarodne zajednice, a što se tiče Republike Hrvatske, upravo na ovom načelu. Dogovorite se. O izbornom zakonu razgovaralo se i na sastanku sa članovima oba doma parlamentarne skupštine BiH i savjetom ministara. Zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog vijeća Mladen Bosić uputio je jasnu poruku predsjedniku Hrvatske. O unutrašnjim odnosima treba se odlučivati unutar BiH. Treba mnogo više kontakta između država u regionu, da treba mnogo više razumijevanja i nadam se da nećemo, i to sam prenio gospođi Kitarović, da nećemo ponovo biti žrtve nekih interesa, nekih drugih velikih država i međunarodnih igrača i da ćemo početi da razmišljamo šta je u interesu ovih naroda koji žive ovdje, a jasno je da je u interesu da se što bolje razvijaju ekonomski i da što bolje sarađuju, kako narod ne bi odlazio odavdje, ne samo iz Bosne i Hercegovine, nego očigledno da Hrvatska ima veliki problem sa odlaskom stanovništva. I dok se Kolinda Grabar-Kitarović sastajala sa najvećim političkim zvaničnicima u BiH, ispred ambasade Hrvatske u Sarajevu, Bošnjački pokret organizovao je mirno protestno okupljanje. Razlog su, kako kažu, izjave političkog vrha Hrvatske da će ta zemlja probleme sa narodima u regiji rješavati kako je to radio Franjo Tuđman. Kolinda Kitarović kao predsjednica Republike Hrvatske dobro je došla u Bosnu i Hercegovinu, ali bez politike ratnog zločinca Franje Tuđmana. Tokom druge zvanične posjete BiH, osim sa političkim zvaničnicima, predsjednik Hrvatske trebala bi se sastati i sa nadbiskupom vrhbosanskim kardinalom Vinkom Puljićem i predstavnicima udruženja Majke Srebrenice.